Djevojčica sa žigicama. Bijaše strahovito hladno. Snježilo je i bilo je već gotovo potpuno mračno, a večer se bližila, posljednja večer u godini. Kroz studeni tamu tumarala je ulicama neka mala sirotica, gologlava i bosonoga. U staroj je pregači nosila mnogo žigica, a jedan je svežnjić držala i u ruci. Cijeloga dana nitko od nje nije ništa kupio, niti joj udjelio koji novčić. Promrzla i gladna, lutala je dalje kao prava slika bijede, sirota djevojčica. Snježne joj pahuljice pokrile dugu zlaćenu kosu, što joj se u krasnim kovrčama spuštaše niz zatiljak, no u ovom času nije o tome razmišljala. U svim prozorima sija svjetlo i odasvud se širi zamaman miris gušćije pečenke. Večeras je stara godina. Da, o tome je razmišljala. Šćučurivši se, sjede u kut što ga tvorile dvije kuće, od kojih je jedna bila malo više približila ulici. Podvi poda se nožice, no svejedno je bivalo sve studenije, a ne usuđivaše se poći kući jer ne bijaše prodala ni jedne žigice, niti je zaslužila novčića. Od oca će zva cijelo batina dobiti, a osim toga i kod kuće je hladno jer stanovahu pod samim krovom koji je posvuda zviždao vjetar, premda najveće pukotine bijahu zabrtvili slamom i krpama. Ručice su je gotovo obavile od studeni. A kako bi joj samo godilo kada bi smjela makar jednu žigicu iz svežnjića izvući, njome o zid kresnuti i prstiće malo ogrijati. Izvuče je i kres. Kako je zakucketala, kako se rasplamsala, plamtjela je toplim, jasnim plamenom, poput svijećice, dok je ruku nad nju nadnosila. Bijaše tu čudesno svjetlašce. Djevojčici se prividje da sjedi ispred velike uglačane peći, na mjedenim nogama i sa mjedenim ukrasima. Kako li je samo vatra u njoj gorjela, kako je toplo bilo uz nju. No promičak se utrnu i peći nestade, a njoj u ručici ostade samo dogorjela žigica. Tada kresne druga žigica, razgorje se, a kada svjetlo pade po njemu, zid postade providan poput koprene, te je djevojčica mogla krozan vidjeti ravnu sobu. Na stolu snježno bijeli stolnjak, na njemu blista porculan, a pečena se guska, punjena jabukama i suhim šljivama, zamano upuši. Pa od divote guska skoči s pladnja, pa sve onako s vilicom i nožem zavodenim u prsa, po podu zagiga prema djevojčici. Žigica se u to utrnu i opet se ukaza samo debel, vlažan i hladan zid. Djevojčica upali tada još jednu žigicu i nađe se pod lijepim božićnim drvcem. Bijaše ono veće i ukrašenije od drvca što ga je o Božiću vidjela kroz staklena vrata nekoga bogatog trgovca. Na tisuće svjećica gorjelo je po zelenim granama, a šarene slike, nalik na one kakve se viđaju po tiskarskim izlozima, nadvijale su se nad njima. Djevojčica ispruži ruku da ih dotakne i žigica se utrnu. No ona se božićna svjetlašca tada stadoše sve više uzdizadi, te još se sada pričinjahu poput zvijezda na nebu. Jedna od njih pade, ostavljajući za sobom dug plameni trag. Netko je umro, pomisli djevojčica, jer joj stara njezina bakica, jedina osoba koju je ikada voljela, od koje sada više nije bilo, bijaše objasnila da se svaki put kada zvijezda padne, neka duša uspne k Bogu. I opet žigicom kresnuo zid, a okolo sve zasja. Usred toga sjaja stajaše, blistava i sjajna, a ipak puna nježnosti i blagosti, stara bakica njezina. Bakice, povika dijete, opovedi me sa sobom. Znam da te više neće biti kada žigica dogori. Iščeznućeš baš kao i ona topla vatra, i ona topla hrana, i ono golemo, veličanstveno božićno drvce.
pa hitro ukleše cijeli svežnić žigica, sve u želji da zadrži baku uza se. Žigice planuše uz takav pljesak, da okolo postade svjetlije, no u podbijela dana. Bakica još nikada ne bijaše tako veličajna ni tako krasna. Podiže djevojčicu u naručje, a obje u sjaju i radosti uzletješe na zemlju, veoma, veoma visoko. A tamo gore nije bilo ni studeni, ni gladi, ni brige. Njih dvije bijahu uz Boga. Snijeg svud pada, zvona zvone, srca mlada, vesele se. To je vrijeme ljubavi i mira, sretan Božić svakome. Snijeg svud pada, zvona zvone.